Ovdje imamo jednu skupinu naših Bošnjaka koji su došli iz Austrije i koji evo rade na filu tavaf i na taj način dove upućuje Allah subhanahu wa ta'ala sa ovih časnih mjesta s neposredne blizine Bejtullaha, gdje možemo vidjeti da je velika skupina ljudi koja je došla da obavi svoju umru, nešto što je jako poželjno da uradi svaki musliman, i da ove dane kada mnogi ispraćaju stare, a doček nove godine dočekuju na razne načine, oni to urade u ibadetu na ovom, pa možemo slobodno reći, najčasnijem, najodabrajnijem i najpoželjnijem mjestu za sve muslimane širom svijeta. Ovdje vidimo Bejtullah, to je Kjabu, sa druge strane, tačnije ovaj polukrug koji se zove Hidžr Ismail, mjesto u kojem je boravio Ismail, sin Ibrahima a.s. i opšte je poznato da ona osoba koja ima mogućnost da uđe i klanja u ovaj polukrug, računa se kao da je klanjao i u samom Bejtullahu, to jest u Kjabi. Zato za vrijeme farz namaza u ovom prostoru niko ne obavlja namaz, jer u tom slučaju namaz ne bi bio ispravan, pošto bi se osoba tada nalazila kao da je u samoj Kjabi. Ljepota je ovo doista vidjeti, a kako je tek za doživjeti, zato preporučujemo svima da svoje vrijeme prilagode ako mogu tokom novogodišnjih praznika, da dođu i da posjete ovako jedno predivno, časno i sveto mjesto za sve nas muslimane. Ovdje možemo primijetiti ljude koji, iako u poznim godinama, dođu da obave tavaf oko Bejtullaha, iznajme ova kolica i na taj način izvrše propis umre i zadobiju nagradu od svevišnjeg gospodara. Možemo vidjeti porodice sa djecom i starije osobe koje doista na ovaj način zahvaljuju se svevišnjem na svim blagodatima, iako po izgledu mora se primijetiti da nisu toliko zdravi kao druge osobe, ali Allahu su zahvalne na tome što su na uputi i što mogu doći iz neposredne blizine da se zahvali i upute dovu Allahu subhanahu wa ta'ala.
Muhammede, kako je? Alhamdulillah. Mašala, naš Muhammed. Od Zenice, tačnije od Šarića, Čajlaković. Ovdje imamo porodicu Musić, Tinu, njegovu suprugu i maloga Muhammeda. Ovamo imamo druge naše Bošnjake, našeg Ahmed Zajma, Ismeta i Fikru. Ima li umora Zajme? Mašallah. Evo našeg Zajma koji u 64. godini došao je, alhamdulillah, da obavi umor sa svojom suprugom i ostalim prijateljima. Rodom je iz Ahmića i veliki je vakif i dobrotvor. Molim Allaha Đelešanu da ukabuli njegove dove na ovim mubarak mjestima. Umrah var mı?